Dok ugostitelji zadovoljno trljaju ruke zbog 2 milijuntog noćenja u gradu, veliki broj turista bitno otežava uvjete rada djelatnika gradske tvrtke Čistoća, čiji se broj morao bitno povećati kako bi se u povijesnoj jezgri grada moglo raditi duplim kapacitetom. Zimi 11 ljudi održava povijesnu jezgru i kontakt zonu, doći im u sezoni imamo 20 plus 4 na pranju. To su doista pojačani, plus imamo pojačanje na javnim WC-ima. Osim produženog vremena otvaranja, uvedena su i dežurstva, pa su tako djelatnice uvijek prisutne u dvije smjene. Čistoćino je djelovanje pojačano i u ostatku grada. Imamo noćni rad za odvoz glomaznog, vjerojatno negdje lombramo po noći, ali zato je mnogima drago da nas ne sreću po danu. 50 ljudi radi samo na odvozu otpada, što je vrlo važno istaknuti. Ljudi često imaju primjedbe, negdje je ostao otpad, sve ovisi o vremenu odlaganja. Kako bi pokušali izbjeći visoke temperature, djelatnici s radom započinju već u 3 ujutro, no jedna je smjena ipak uvijek izložena suncu. Ne postoji ta kapa, ta zaštitna odjeća koja će njima olakšati posao. Oni odrade maksimalno koliko mogu, normalno imaju svoju pauzu, sklone se kad je prilika, ali nema te prilike u stvari na ovim temperaturama. Koliko su djelatnici uspješni u svom radu najbolje pokazuju komentari turista. Ovdje je jako čisto, u usporedbi s Tokijem je stvarno nevjerojatno uredno. Mislim da je jako čisto. Tek smo stigli i već nam se sviđa. Jučer smo stigli i odmah primijetili koliko je čisto i lijepo. Puno je čišće nego u Londonu gdje inače živimo. Predivno je, jedan od najčišćih gradova koje sam ikada posjetio. Primijetio sam da čistači stalno kupe smeće i brinu se kako bi sve bilo u najboljem redu. Pa prvi put smo ovdje, stvarno je lep grad. Sviđa mi se što brinete, održavate ga. Upravo zahvaljujući djelatnicima poput Čistoćinih, domaći turisti u našem se gradu osjećaju sigurno, jer kako se u narodu kaže, Čistoća je ipak pola zdravlja.